Pitanje, broj 22, zašto se u Kur'anu i Bibliji spominju toliko slični događaj i stvari? Zašto se u Bibliji spominje Kabil i Habil? Zašto se spominje Đuđ i Međuđ? Zašto se spominje da su prvi čovjek i žena Adam i Eva? Zašto toliko sličnosti? Kako dokazati ispravnost naše religije ako je toliko slična sa kršćanstvom i judeizmom? Pogledajte teorije kako dokazati ispravnost naše religija ako je toliko slična sa kršćanstvom i judeizmom? Apsu obrnuto to je dokaz njene ispravnosti zato je pokazatelj da su to sve u osnovi vjere od allaha i kršćanstvo i židovstvo i isa ali i selam i musa ali i Selam, svi su oni slati od allaha ljudi su vremenom izmijenili određene stvari u objavama ali i dalje u tim objavama ima stvari koje su Božja riječ. Mi ne znamo šta je izmijenjeno, ali da uh, u Bibliji i da u Teventori da ima još stvari koje su Božja riječ, to je apsolutno istina. Tačno, samo dolazimo do problema što ne znamo šta je tačno, šta nije, šta su ljudi dodali, šta su oduzeli. I od, od tuda dolazi kao što je Allah Đelešanu u Inđilu govorio o Ademu i Havi kao što je govorio o Jeđuđu i Međuđu i kao što je govorio o Habilu i Kabilu, tako je govorio u Tevratu, tako je govorio u Kur'anu. I to je najveći dokaz istinitosti Islama. I to je najveći dokaz da su sve vjere, odnosno svi poslanici od Allaha, da su sve objave u osnovi od Allaha, ali Allah je garantirao samo da će čuvati Islam od iskrivljenja. Prijedhodne Objave su iskrivljene, pa mi više ne znamo šta je u njima dodat, oduzeto šta je iskrivljeno. Zato je došao Kur'an, derogirao sve prijedodne objave, a svakako da ima mnogo, mnogo stvari u Kur'anu, koje su spomenute u Tevratu Inđilu, koje su spomenute u Bibliji, koje su spomenute u Toriji dalje I to je najveći dokaz ispravnosti Islama.